Dobar vam dan u vijestima Slavonsko-brodske televizije. Katolički vjernici danas proslavljaju svetkovinu Bogojavljanja, odnosno blagdan Sveta tri kralja. Prema kršćanskoj vjeri slavi se otajstvo Božje objave svim narodima u osobi Isusa Krista, rođenog u Betlehemu. Slavlje ovog blagdana ima početke u istočnim kršćanskim crkvama, a uključivalo je Isusovo rođenje, pohod Trojice mudraca u Betlehem na poklon novorođenom kralju, te sve događaje Isusova djetinjstva do njegova krštenja. Državni je ovo blagdan i neradni dan u Hrvatskoj i brojnim zemljama svijeta. Jedna je od najstarijih svetkovina crkve i koja želi priopćiti čovječe, Bog ti se objavio, on ti je došao u susret u svome sinu Isusu Kristu. Prihvati to, pokloni se. Dakle, samu činjenicu, Bog nam se objavio u rođenju svoga sina. I njemu se dolaze pokloniti pastiri, pogotovo mudraci. To je bila jedna dimenzija. Druga je bila, Bog se objavljuje u krštenju svoga sina na Jordanu. To je blagdan krštenja koji je onda izdvojen kasnije. I treće, Bog se objavljuje u svom sinu po njegovom prvom čudu u Kani Galilejskoj. To uključuje Bogojavljenje. U studenom i prosincu 2019. godine malo tko je vjerovao u budućnost Đure Đakovića. Grupa se našla pred zidom, a nakon blokiranja računa i neisplaćenih plaća uprava je dala ostavku, a država obećanje za pomoć od 300 milijuna kuna. Danas, uz industrijska rješenja koja su pred stečajem, kako to je i planirano, sve tvrtke unutar grupacije stabilno posluju. Specijalna vozila osigurala su si maksimalnu ugovorenost poslova, pa su tako posljednjih mjeseci sklopljena dva vrijedna ugovora za proizvodnju teretnih vagona za švicarsko i francusko tržište. I strojna obrada bilježi uspješan kraj godine s novim ugovorom s INOM vrijednim 12 milijuna kuna. Pred grupom su važne odluke vezane za investitora, a pred kraj prošle godine stigle su dvije konkretne ponude, i to hrvatske tvrtke Pavla Vujnovca te češkog konzorcija tri velike grupacije. I ja sam jako optimističan jer sam toliko sretan da stvarno postoje dva velika, jaka, ozbiljna, snažna investitora koji god od njih da uđe, ja sam uvjeren iz nekakvih analiza koje smo mi pravili da vidimo ko su oni, koji god da uđe u ta dva, ja vjerujem da ima snage i načina da ovu firmu održi stabilnom i da napravi to što planira. I dok je jedan dio onih koji su u potresu izgubili svoje domove odlučio ostati na pogođenom području, drugi dio potražio je novi privremeni smještaj. Neki su ga našli i u Slavonskom Brodu. U brodsko naselje Josip Rimac privremeno je doselilo više od 300 osoba s područja Siska. Gradsko društvo Crvenog križa Slavonski Brod podijelilo im je humanitarnu pomoć, a nastavljaju ju prikupljati i dalje distribuirati na potresom pogođena područja. Gradsko društvo Crvenog križa je nositelj prikupljanja donacije. U svim gradovima su to Crveni križevi i, kao što znate, naš bivši migrantski kamp je mjesto gdje mi primamo donacije naših sugrađana i sve vas koji želite to učiniti možete uplatiti ili na žiro račun Hrvatskog Crvenog križa ili evo donijeti donacije u kamp. U kuglačkom klubu Slavonac iz Bukovlja ne mogu biti zadovoljni sa završenom polusezonom u prvoj B ligi Sjever. Među 12 klubova koji su krenuli u prvenstvu odigrano je 8 utakmica iz razloga što je posljednja dva kola prekinula pandemija. Prema sadašnjim mjerama oni ne mogu još trenirati dok ne znaju kada će im početi nastavak prvenstva. Za kuglače Slavonca iz Bukovlja ovo je treća uzastopna sezona u prvoj B ligi Sjever, koja je ove sezone nešto jača nego prijašnjih godina. Kuglači iz Bukovlja nalaze se na 10. mjestu od 12 klubova s 2 pobjede i 6 poraza, dok su imali i treću pobjedu koja im je poništena iz razloga što je Podravka iz Koprivnice napustila natjecanje. Obje pobjede izborene su domaća nad Pakrac Papukom i gostujuća u Lepoglavi, dok je u nastavku sezone glavni cilj izboriti ostanak u ligi. Pa cilj je ostati u prvoj B ligi kad imamo još 12 utakmica sa ove dvije iz prvog dijela. Imamo 5 domaćih, 7 gostujućih, što nije dobro, ali kako je kako mi bolje igramo u gostima, možda čak i za nas to i povoljnije. Jel?
Do kraja dana očekuje nas promjenjivo vrijeme, ponegdje djelomice sunčano, vjetar će biti slab do umjeren južni i jugozapadni. Najviša dnevna temperatura do 8,9 stupnjeva. Toliko u današnjem pregledu vijesti. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.